prvi razgovor koji ćemo voditi ovaj petak je kulturni razgovor. Naime, večeras u 20 sati u Žitnici Rupe otvara se izložba naziva Predmet Hrvatski, a nešto više o izložbi, kako je došlo do izložbe, će nam reći autorice Lahurka Plejić-Poje i Ana Čavar. Moje gospođe, dobro vam jutro i dobrodošli. Hvala vam. Evo, Predmet Hrvatski, o čemu je točno izložba, što će naši sugrađani danas moći vidjeti na otvorenju izložbe? Pa, izložba je o hrvatskom kao nastavnom predmetu, jedna na izgled vrlo dosadna tema, ali zapravo kad zagrebete malo po površini, vidite da se tu krije svašta zanimljivo. Mi naime svi učimo hrvatski u osnovnoj i srednjoj školi, to je dakle jedini predmet koji je obavezan u svim godinama obrazovanja, na svim obrazovnim razinama, ali zapravo ne znamo o njemu mnogo. I nama se to nekako posvijestilo kad se radila kurikulska reforma. Mi zapravo nismo napravili nekakav sustavan pregled povijesti predmeta. I tako je kolegica Čavar došla na ideju da napravimo izložbu, odnosno to je čak jedan veći projekt u sklopu kojega je objavljen i katalog i obavljena su brojna istraživanja. Tako da zapravo je to i poticaj za buduće istraživanje. Ali dakle, cilj je bio napraviti unutrašnju i vanjsku povijest predmeta. Vanjsku to znači kako se on mijenjao s promjenama država, sistema, politika i tako dalje, jer hrvatski je predmet koji je jako isprepleten s ideologijom. Kroz njega se provlače i ovi sadržaji zapravo na kojima se oblikuje i osobni i kolektivni identitet. Tako da on zapravo uvelike prelazi granice jednog školskog predmeta, obuhvaća različite sadržaje i u krajnjoj liniji on je ključan i za sve ostale predmete, jer vi prvo morate naučiti čitati i pisati da biste se onda mogli početi baviti drugim predmetima. I u istraživanju smo krenule od vremena reformi Marije Terezije, jer tada se hrvatski počinje uvoditi u pučke škole, ali službeno se zapravo na razini cijele Habsburgske monarhije uvodi sredinom 19. stoljeća i onda smo pratile kako je to išlo, kakve su promjene bile i tako dalje. E sad, tu su i ovi zanimljiviji aspekti, društveno zanimljiviji, dakle upravo te ideološke priče i tako dalje. Mi smo se naravno bavile i promjenama u paradigmama proučavanja, jer ni to nije sustavno izučeno, ali to je možda ovako uže stručna problematika. Naišle smo i na brojne zanimljive, recimo, danas bismo rekli pikanterije. Mi danas govorimo kako su djeca nepismena i slično. Vidimo da su se nastavnici, recimo, krajem 19. stoljeća, početkom 20. žalili da su učenici nepismeni. Vidjeli smo da se već u 19. stoljeću inzistira na tome da gradivo ne treba učiti na pamet, a nama se to danas predstavlja kao nešto novo i kao nova metoda. I evo tako, dakle, različiti sadržaj, različiti pristupi, nekako nadamo se da su dali nekakav zanimljiv pregled, nešto što bi moglo biti i široj javnosti, dakle koja nije usko zainteresirana, moglo bi biti privlačno i zgodno. Možemo reći, hrvatski živ jezik stalno se mijenja, evo i sad konstantno i zbog društvenih mreža Inter dobivamo i neke nove riječi, pa možemo reći da već hrvatski se od prije možda 30 godina isto dosta razlikuje, riječi su neke promijenute. Nove riječi, tako je, da, leksik se mijenja, pa mijenjamo ga i mi u svojim životima, kad pogledate više se ne služimo nekim riječima, hoćete, nećete, neke vam riječi ulaze, kako dolaze u modu, neke izlaze. Prije, 30 godina ili 20, možda nitko nije upotrebljavao riječ platforma, na primjer, a sad rado govorimo to je platforma za to i to, sve nam je platforma, ali to je na razini leksika. Zapravo su neke promjene nisu tako krupne. Kako bih rekla, dakle, neki kontinuitet čvrst postoji. E sad, naravno da te promjene danas otvaraju pitanje kako poučavati hrvatski. Te su promjene sada mnogo brže. Promijenili su se i mediji, uopće percepcija učenička. To su pak novi izazovi. Mi smo zapravo nekako stali sa uvođenjem kurikulske reforme. U to se nismo upuštali. Tu nemamo ni nekakvog odmaka, dakle to su nekakva recentna istraživanja potrebna. Mi smo se bavili uglavnom poviješću. Evo, kako je došlo do ove izložbe u suradnji? S kime je ova izložba? Ova izložba postavljena je kao dio programa Zagrebačke slavističke škole.
Od 21. kolovoza do 31. kolovoza u Dubrovniku se održava 50. jubilarni seminar Zagrebačke slavističke škole, pa se onda javila ideja da se u sklopu tog svečarskog jubilarnog programa postavi i ova izložba, koja je prethodno bila postavljena u Zagrebu. Ona je bila postavljena u Zagrebačkim Klovićevim dvorima od studenog do siječnja, bila je jako dobro prihvaćena, pa smo ju onda odlučili predstaviti i dubrovačkoj javnosti kao neka vrsta dara Dubrovniku iz zahvalnosti za zaista dugogodišnju krasnu suradnju koju imamo ovdje u sklopu seminara Zagrebačke slavističke škole. Koliko je zapravo bila zahtjevno prikupiti sve podatke za ovu izložbu? Pa bilo je jako zahtjevno. Moram iskreno reći da mislim da ni kolegica ni ja nismo bile svjesne u što se točno upuštamo kad smo počeli raditi na tako velikom projektu. I kao što je profesorica Pleć-Poje spomenula, to zapravo nije samo izložba, to je cijeli znanstveno-istraživački projekt u okviru kojega je nastala izložba, održan znanstveni skup. Naprosto da bismo dobili nekakav pregled toga kako se nastavni predmet oblikovao i kako se nastavni predmet razvijao. U realizaciji toga sudjelovali su brojne, zaista brojne institucije. Zagrebačku izložbu realizirali smo u suradnji sa Hrvatskim školskim muzejom. Građa je većim dijelom preuzeta iz Hrvatskog školskog muzeja, ali iz arhiva. Zatim surađivali smo s Carnetom. Naime, kako je ova izložba namijenjena i školarcima, ona je jednim dijelom postavljena i interaktivno, pa smo onda, da bismo to uspjeli, uspostavili uspješnu suradnju i s Carnetom. Ovdje surađujemo sa Etnografskim muzejom, s Dubrovačkim muzejima, ali osobito sa Etnografskim muzejom i sa Višim kustosom Ivicom Kiprom, i zaista sa svima imamo sjajnu suradnju i zahvalni smo im što su nam omogućili da to postavimo u ovom obliku. Hoće li biti interaktivni dio izložbe i u Dubrovniku za najmlađe? Da, bit će interaktivni dio koji je zapravo zamišljen za sve učenike, dakle od prvog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole. Taj interaktivni dio dakle, zapravo je namijenjen svima, riječ je o kompjutorskim igrama, računalnim igrama koje su vezane uz sadržaj nastavnog predmeta, a taj su dio napravili naši studenti koje smo angažirali za zagrebačku izložbu. Bili nas sad razumjeli u 19. kraj 19. stoljeća što mi sad razgovaramo? Ako ne biste koristili riječ platforma, vjerojatno da. Koliko se 19. stoljeća bi nas razumjeli? Koliko toga se zapravo izmijenilo u jeziku? Promjene su zapravo više na ovoj leksičkoj razini, što nama ne onemogućuje sporazumijevanje. Što se tiče samog nastavnog predmeta, te su promjene sporije i nekako, dakle, nastavni su predmeti, pa rekla bih, dosta konzervativni. Promjena je manja nego što biste možda očekivali kad sagledavate tako dugačko vremensko razdoblje i kad sagledavate nastavni predmet koji je zapravo ključan za oblikovanje i nacionalnog i, dakle, i kolektivnog i individualnog identiteta. Ali što se jezika tiče, od dakle, kraja 19. stoljeća bi nas posve sigurno razumjeli, pogotovo ovdje u Dubrovniku. Koliko zapravo djeca, evo, u Zagrebu su na primjer imali taj interaktivni dio u izložbi, koliko poznavaju dobro hrvatski jezik? Pa mi nismo te igrice koncipirali tako da dobijemo povratne informacije, ali u svakom slučaju bilo im je zabavno. Rado su se na tome zadržavali i nisu bili samo učenici iz Zagreba, nego je iz jedno 20 gradova oko Zagreba, čak i iz Crikvenice. I dakle, dosta je djece prošlo i čini nam se da je to naišlo na dobre reakcije. A koliko znaju, to će bolje njihove nastavnice reći. Nadamo se da će večeras i tijekom dok traje izložba doći što više i osnovnoškolaca i srednjoškolaca, ali ja bih rekla i starijih, i nas koji smo izišli iz škole, i za nas bi dobro došla ova izložba, zar ne? Ma da, zgodna je zato što se ljudi prisjećaju. Mi smo recimo u muzeju bile u Zagrebu, dolaze žene koje imaju već blizu 90 godina i kažu, joj, ovo je bila moja čitanka, dakle, i ljudi se toga rado prisjećaju. Oni koji imaju 30 godina prisjete se svojih čitanki. Dakle, ima i ovih nostalgičnih elemenata, ima i nekih zabavnih elemenata, a izložba zapravo daje nekako površinu od svega onoga što smo istraživale, odnosno nije opterećujuća, tako da je doista za najširu publiku. Možda bi bilo dobro spomenuti da u sklopu izložbe ona ima jednim dijelom i komemorativnu funkciju, jer pokazuje kako je
nastava u školama izgledala, dakle, u to vrijeme kada se uopće uspostavlja široka mreža škola u 19. stoljeću. Imamo rekonstruiranu pučku učionicu, dakle, nastavna pomagala kojima se služilo u školi, tako da mislim da je zanimljivo i da se isplati pogledati. Imamo i pučku učionicu, dovezli smo iz Hrvatskog školskog muzeja stare klupe, odnosno replike, ali nekako pa se vide stare zidne table i slično, tako da je to vrlo zgodno. Može se pisati tintom i pravim perom, kao što se to nekad radilo, krasopisom. Imamo predložak pa se to može imitirati, to je recimo naišlo na jako dobar odjek u zagrebačkoj izložbi. Pa zanimljivo, to je onako kako ste rekli na početku, možda naslov nije toliko zanimljiv, ali zapravo kad opišete cijelu izložbu itekako je zanimljivo. Ima li možda još nešto što biste htjeli reći u vezi izložbe, da vas ja možda nisam pitala? Samo bismo zahvalili evo svima koji su u njoj sudjelovali, neću ih sada nabrajati, ali doista ih je mnogo, kolegica je već spomenula. I naravno, rekli bismo, dođite i pogledajte, zabavit ćete se sigurno. Hvala vam puno što ste došli pa razgovarali. Hvala vama. Dragi gledatelji, drage gledateljice, evo sve ste čuli. Zanimljiva izložba, naziv Predmet hrvatski, povijest hrvatskog, kako su prije učili, čime su se služili. Večeras u Žitnici Rupe od 20 sati otvorenje, a mjesec dana moći ćete pogledati tu izložbu. Thank you.